U Domu mladih Skenderija danas je počela šesta Kids Skenđurijada, zabavna manifestacija za djecu uzrasta od 3 do 13 godina. Na Kids Skenđurijadi, koja je carstvo šarenila i smijeha i igre za najmlađe, su organizirane igraonice i interaktivne radionice usmjerene na različite aktivnosti. Mališanima su ponuđene radionice plesa, crtanja, izrađivanja maski, muzička radionica i radionica programiranja. Cilj ovog projekta jeste kod najmlađih probuditi osjećaj za hobije i njihove sklonosti, a zbog ostvarenog uspjeha u prethodnim godinama organizatori se trude svake godine uvesti neke promjene. Jel se trudimo zaista da pružimo malo drugačiji sadržaj. Ove godine imamo novitete, to su nam School & School radionica koja ima preko 20 edukativnih programa za predškolski, uzrast i školski. Ostalo su znači radionice koje imamo svake godine. Kreativnost djece mogla se vidjeti i po kostimima u kojima su se pojavili na Skenđurijadi, uz malu pomoć. Što ti je najzanimljivije ovdje? Vidjela sam da crtaš. Da, to mi je najzanimljivije. To ti je najzanimljivije. A reci, ko ti je pomogao da tako naštaš? Sestra. Aj, reci mi kako se zoveš. Hana. Reci mi, je li ti ovo prvi put da ovdje dolaziš? Ne, treći put. Što ti je najzanimljivije da radiš? Bojit. Ova zabava je dobra prilika za najmlađe da se zabave, igraju, ali i educiraju. Priređeni su različiti zabavno-edukativni programi, a najmlađi su imali priliku uživati. Glavna tema je danas reciklaža. Učit ćemo o reciklaži i isto imat ćemo mnogobrojne radionice pored, naravno, glavne teme reciklaže. Imat ćemo sadlost, da ćemo imati ples, imat ćemo muziku, imat ćemo muzičke radionice, svirat ćemo, praviti novo, bojiti, igrati se. Na kraju druženja održan je veliki parti, a djeci su osigurani i besplatni sokovi, užina, slatkiši i grickalice.